Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić-Coha i gledate vijesti Mreže TV. Vijećnici Županijske skupštine Zagrebačke županije većinom su glasova prihvatili prijedlog proračuna za 2019. godinu. Izvorni proračun za iduću godinu iznosi nešto više od 411 milijuna kuna, no kada dodamo proračunske korisnike, on će iznositi 812 milijuna kuna. Najvažniji dokument za Zagrebačku županiju za 2019. godinu je donesen. Proračun Zagrebačke županije iduću godinu veći je u odnosu na ovu godinu za 18,46%. Izvorni proračun Zagrebačke županije za 2019. godinu iznosi 411 milijuna kuna. Župan Košić naglasio je da je proračun realan i da se temelji na realnim izvorima, da je investicijski orijentiran, ali i socijalno osjetljiv. Ja vjerujem da je prije svega proračun realan, temeljen na realnim izvorima, našim osnovnim, ali i ovih projekata koje kanimo dobiti bespovratna sredstva iz EU fondova. I zbog toga kad dođemo na odjel za EU fondove, vidjet ćete koliko se planira povećanje iznosa u odnosu na ovu godinu. A to je ono što i dijelom nismo ove godine realizirali, a planirali smo, pa sad i škole kroz energetsku učinkovitost idu kroz taj odjel za EU fondove. Investicije u školstvu, odnosno energetska obnova 5 županijskih škola, ukupne vrijednosti više od 31 milijun kuna, bit će realizirane kroz upravni odjel za EU fondove, koji će iduće godine na raspolaganju imati gotovo 44 milijuna kuna. A osigurana su i druga sredstva u svrhu podizanja standarda obrazovanja. Oko 2,5 milijuna kuna ili 2,200 da budem točan, planiramo za nabavu pametnih interaktivnih ploča i to da svaka osnovna škola, a i ona područna ako je osmogodišnja, dobije barem jednu ovu pametnu interaktivnu ploču. Kao i prethodnih godina, najveći iznos izvornog proračuna, preko 134 milijuna kuna, namijenjen je Upravnom odjelu za prosvjetu, kulturu, šport i tehničku kulturu. Iznos je povećan u odnosu na ovu godinu i za vatrogastvo te stručnu službu. A onaj dio koji želim posebno naglasiti, to je da i dalje osiguravamo sredstva za udžbenike osnovnoškolaca, obzirom da je veći dio ili ne znam koji dio bit će povrata knjiga, da taj iznos od 12 milijuna koliko je bilo ove godine smanjujemo na 7,5, mislim da će to biti dovoljno. Za Upravni odjel za zdravstvo i socijalnu skrb predviđeno je gotovo 60 milijuna kuna izvornog proračuna. Za zdravstvo i socijalnu skrb je iznos koji se praktički pojavljuje u rebalansu 1, to je 59 milijuna. Za Upravni odjel za gospodarstvo osigurano je više od 30 milijuna kuna, a novost je milijun kuna bespovratnih potpora u turizmu, kao i sufinanciranje ugradnje energetski učinkovitih plinskih bojlera u kućanstvima. I u 2019. godini poduzetnici mogu računati na bespovratne potpore. Donošenju proračuna prethodilo je izglasavanje drugog rebalansa proračuna za 2018. godinu, kojeg je Skupština također podržala, a koji iznosi više od 681 milijun kuna. Rebalans je rađen radi preraspodjele sredstava unutar postojećih projekata, ali i otvaranje novih, kao i usklađivanja namjenskih prihoda s rashodima. U organizaciji Ministarstva zaštite okoliša i energetike te Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost održana je konferencija namijenjena predstavnicima županija, gradova i općina pod nazivom Za gospodarimo otpadom. Hrvatska bi do 2020. godine trebala sakupljati i reciklirati 50% od ukupno proizvedenog komunalnog otpada, dok trenutno odvajamo manje od 30% otpada. Stoga narednih godinu dana jedinice lokalne samouprave čeka dosta posla za realizaciju ovih ambicioznih ciljeva. Na Zagrebačkom velesajmu održana je konferencija kojoj cilj bio ukazati na važnost učinkovitog gospodarenja otpadom. Ulaskom u Europsku uniju Hrvatska je preuzela obavezu do 2020. godine sakupljati i reciklirati 50% od ukupno proizvedenog komunalnog otpada. Kako bi se to realiziralo, ministar Ćorić predstavio je niz mjera i propisa koje bi jedinice lokalne samouprave trebale i provesti. Mi vjerujemo da smo u ovom trenutku negdje na 30%+. I sljedeće dvije godine su godine u kojima moramo značajno iskoračiti. No pitanje je koliko je to ambiciozan cilj za ostvariti u zadanom roku. Apsolutno je. Međutim, ono što je valja imati na umu je činjenica da do ovog trenutka, nažalost, temeljem svega onog što je odrađeno u desetljećima prije nas, infrastruktura u Republici Hrvatskoj nije bila na zadovoljavajućoj razini. Natječaji koji su pokrenuti
natječaji koji će se pokrenuti u sljedećih mjesec i pol dana upravo nam to omogućavaju, da izgradimo infrastrukturu kako bi naši građani koji su već sada vrlo, ja bih rekao, senzibilizirani na ovaj problem, bili u mogućnosti dati svoj doprinos. Hrvatska poprilično kaska kada je u pitanju otvaranje regionalnih centara za gospodarenje otpadom. Za sad su sagrađena samo dva, dok od ostalih 11 samo bi se jedan centar mogao realizirati u skoroj budućnosti. Mi smo željeli savršen sustav, a nismo još izgradili niti osnovne stvari. To su upravo i sortirnice i kompostane i selekcije na kućnom pragu i dok nećemo imati taj početak, centri dolaze kao nešto što je tek na kraju. Kroz različite tematske cjeline župani, gradonačelnici i načelnici mogli su se upoznati s primjerima dobre prakse kao i dobiti odgovore na pitanja o uspostavi sustava gospodarenja otpadom. Jedinice lokalne samouprave ključne su za ostvarivanje zadanih ciljeva. Dok neki gradovi vode primjerom, većinu čeka još dosta posla. Negdje oko 35% otpada odvajamo i prikupljamo odvojeno. Ono što je bitno reći gdje je naglasak, da prije svega u urbanom dijelu radimo na podzemnim spremnicima, te danas je otprilike oko 40% više stambenih zgrada u podzemnim spremnicama koje odvojeno prikupili otpad. Čini se kako je Zaprešić puno bolje riješio problem prikupljanja otpadom nego grad Zagreb. No s tim se gradonačelnik Bandić ipak ne slaže. Koliko god vi ponavljali 1000 puta laž, ja ću ponoviti 1001 put istinu. Grad Zagreb je ispred bilo koje jedinice lokalne samouprave u Hrvatskoj. 33% ima odvojenog prikupljanja otpada. Grad Novska se evo zaista priprema u tom duhu. Mi očekujemo da ćemo dostići zacrtane kvote do 2020. godine, s obzirom da imamo već 3 različite kante za prikupljanje miješanog plastike i papira, da su građani to već prihvatili. Jednako tako da je od ove godine otvoreno i reciklažno dvorište sa mogućnošću razvrstavanja 28 različitih oblika otpada. Ciljeve u gospodarenju otpadom jako teško ćemo postići jer su visoko postavljeni. No ostaje nam za vidjeti jesu li mogući neki veći iskoraci po ovom važnom pitanju u idućoj godini. Ukoliko Hrvatska ne ostvari zadane ciljeve, od strane EU možemo očekivati penalizaciju. No resorni ministar o tom ishodu još ne želi razmišljati. Tik do nogometnog kluba Moslavac, građani Popovače dobili su reciklažno dvorište. Odvajati otpad i reciklirati najbolji je put ka dobrom gospodarenju otpadom. Razmišljali su tako i čelnici grada Popovače, koji u prvoj godini korištenja reciklažnog dvorišta planiraju prikupiti 500 tona otpada. Reciklažno dvorište u Popovači sagrađeno je na površi od gotovo 5000 kvadrata. Sastoji se od 42 spremnika za odvojeno prikupljanje i privremeno skladištenje manjih količina posebnih vrsta otpada. Kako bi se osigurao kvalitetan pristup reciklažnom dvorištu, u sklopu ovog projekta izgrađena je pristupna cesta i parkiralište, te sustav odvodnje i nova javna rasvjeta ovog prostora. Važnost ovog projekta za grad Popovača je od iznimne značaja, isključivo prije svega što ćemo, ja se nadam, prije svega smanjiti odlaganje otpada u okoliš, to jest takozvane divlje deponije koje su veliki troškovi za grad Popovača. Evo, samo ću napomenuti da gotovo 1 000 000 kuna plaćamo odvoz kontejnera koji se nalaze na lokacijama diljem grada i zbrinjavanjem divlji deponija. Istaknuo je gradonačelnik Josip Mišković na završnoj konferenciji projekta izgradnja reciklažnog dvorišta u Popovači, te je tom prilikom pozvao sve građane da usvoje još snažnije navike odvajanja otpada i da u što je moguće većoj mjeri koriste novo izgrađeno reciklažno dvorište. Ljudi koji će odlagati i dalje po divljim deponijama otpad, kaznenim mjerama i komunalnim redarom pokušamo, neću reći, natjerati ljude da onaj ko se ne bude pridržavao i ko se ogluši na zahtjeve grada i pravila koje važe, da ih jednostavno kaznimo, a mislim da će to biti opomena i za ostale građane. Grad Popovača je sa Ministarstvom zaštite okoliša i energetike i Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sklopio ugovor dodjeli bespovratnih sredstava za projekte koji se financiraju iz kohezijskog fonda za izgradnju reciklažnog dvorišta u Popovači u iznosu od gotovo 2 700 000 kuna, dok je ukupna investicija oko 4 200 000 kuna. Očekuje se svijest ljudi da sada kada im je omogućen određeno područje i određeni prostor da mogu zbrinjavati taj otpad, da će oni to uistinu i činiti kako bi evo imali što kvalitetniji i ugodniji prostor
za život na području cijele županije, napasme na području grada Popovača. Kada je riječ o očekivanim rezultatima projekta, novo izgrađeno reciklažno dvorište u Popovači u prvoj punoj godini nakon provedbe projekta, kako se planira, prikupit će 500 tona komunalnog otpada. Tijekom ove godine građani Bjelovara prijavili su putem aplikacije Gradsko oko 569 problema. Tek njih 36 je odbijeno, a 403 su riješena, poručuju iz grada Bjelovara, zadovoljni što su građani prepoznali korist te aplikacije. Prije nešto više od godinu dana Bjelovar je dobio novu gradsku vlast predvođenu Darijom Hrebakom. Mlado vodstvo grada najavilo je tada kako želi Bjelovar pretvoriti u takozvani Smart City. Pokrenuta je tako digitalizacija gradske uprave, a uvedena je i besplatna mobilna aplikacija za građane Gradsko oko. Tijekom ove godine građani Bjelovara prijavili su putem te aplikacije 569 problema, od kojih su 403 riješena, 130 ih je u obradi, a 36 je odbijeno. Od tih 569 zaprimljenih, 40% su prometni problemi koji nemaju veze s gradnjom. 297 su komunalni problemi, odnosno 52% i ovo su ostalo još neki manje koji ne možemo u ove dve grupe svrstati. Znači, to gradsko oko, ono nije nalog za izvršenje radova. Neko to mora sve pregledati, odobriti, pregledati da li imamo novace, da li to ima sve smisla ili nema. No, pojedini se građani javljaju kako problem unatoč prijavi i statusu riješeno i dalje čeka na realizaciju. Dobila sam pritužbe od građana da njihovi problemi se ne rješavaju ili im se kroz aplikaciju javi da je problem riješen, a onda zapravo ne bude riješen i dalje. Ja imam isprintano jedan primjer ovdje, pa ću vam gospodine ostaviti tu da si pogledate. Čisto da vidite, znači, taj gospodin je dobio preko gradskog oka da je problem riješen, no nije bio riješen. Gradsko oko je aplikacija koja pomaže upravljanju gradom i rješavanju komunalnih problema. Pod stavkom riješeno, znači projekt, takva je aplikacija napravljena, znači da može se podriješeno idu odgovori, onda konkretna nekakva izgradnja, ako nekakav manji kvar, predmeti u pripremi da će biti napravljeni, predmeti proslijeđeni u nadležnost. Znači, to je sve podriješeno. Znači, ako nešto fizički nije možda danas napravljeno, onda će biti možda napravljeno za mjesec dana, ali je zaprimljen predmet, odgovoren je, procesuiran je, znači uveden je u sustav rješavanja. Prijavljuju se putem aplikacije i prometni problemi, no situacije poput parkiranja na neoznačenim površinama nisu u domeni gradskog oka i na takve prijave nije moguće reagirati. Prometne prekršaje prometni redari moraju sami zabilježiti, a gradsko oko je isključivo u sustavu komunalnog redarstva, poručuju iz grada Bjelovara. Slijedi pregled kratkih vijesti. I ove godine Siščani putem aplikacije Moj gradski proračun, koja se nalazi na web stranici grada Siska, mogu aktivno sudjelovati u kreiranju proračuna grada Siska za 2019. Iako zakon predviđa da o godišnjem financijskom planu odlučuje isključivo gradsko vijeće grada Siska, gradonačelnica Kristina Ikić-Baniček istaknula je kako želi čuti i mišljenje građana o proračunu za sljedeću godinu, te je pozvala sve sugrađane da se uključe u ovu javnu raspravu. Svi zainteresirani mogu do srijede 28. studenoga do 16 sati sudjelovati u kreiranju proračuna grada Siska putem ove aplikacije koja je jedinstvena u Hrvatskoj. Gradsko vijeće o proračunu će odlučivati 29. studenoga. Bez obzira na vremenske uvjete, djelatnici Bjelovarskog komunalca svakodnevno brinu o odvoženju otpada iz kućanstava. Posao nije lagan, no zbog užurbanog tempa ugrožavaju sigurnost sebe samih, ali i ostalih sudionika u prometu. Smatram da ti uvjeti rada su nehumani. Oni doslovce moraju trčati za tim kamionima po svim mogućim vremenskim uvjetima. Evo sad vam je to i vrijeme polednice i tako dalje. Razlog je upravo u cijenama koje nisu dozvolile komotni raspored. Dakle, upravo je to sad, dakle, ove cijene o kojima smo razgovarali i koje usput budi rečeno nisu poskupile 100%, dakle, upravo je razlog i način da im olakšamo raspored, da smanjimo količinu posuda koje trebaju isprazniti, da nabavimo nova vozila, novi raspored sa jednim odvozom tjedno će puno osloboditi kapaciteta da mogu raditi u normalnim ritmu. Inače, cijenu odvoza građani Bjelovara plaćaju u dva dijela, fiksnom i varijabilnom. Kućanstva tako za odvoz komunalnog otpada plaćaju 35,14 kuna plus dodatnih 5,27 kuna po pražnjenju.
Osnovna škola Ludina smještena na području općine Velika Ludina pohvaliti se može tradicijom dugom 140 godina. U školi ističu kako su ta brojna desetljeća obilježila i brojna događanja i promjene, no poveznica kroz čitavo razdoblje, njena djelovanja, ideja o napretku u poboljšanju uvjeta u kojima odgaja, obrazuje i priprema za život nove naraštaje. Još od 2014. Osnovna škola Ludina prepoznala je mogućnosti Erasmus programa. Krenuli su te godine s projektom mobilnosti učitelja nazvanim K1. I najnoviji projekt te škole, sada već peti po redu, vezan je uz mobilnost učitelja. Kroz prethodne projekte polučili smo preko 2 milijuna kuna i shvatili smo zapravo da nam sada u tom nakon razvojnom ciklusu nedostaje područje koje je zapostavljeno u našem inicijalnom obrazovanju, a to je područje vrednovanja. Naš projekt, znači, ne odnosi se na mobilnost učenika, on je usmjeren na razvoj kompetencija, vještina i znanja naših učitelja, jer njihov najvažniji alat je njihovo znanje, njihove vještine. Provest ćemo ga kroz 14 mobilnosti, od čega su dvije vrlo zanimljive, znači dvoje učitelja predavat će dva tjedna, jedan od učitelja engleski jezik u Finskoj i glazbenu kulturu u Češkoj. U osnovnoj školi Ludina zaposleno je 10 učitelja razredne nastave, 21 učitelj predmetne nastave te dvoje stručnih suradnika. Ostale su mobilnosti učitelja usmjerene na razvoj poduzetništva, razvoj gaminga kao metode poučavanja u osnovnoj školi i naravno razvoj digitalnih alata za vrednovanje formativnog učenja, a i ono što je zapravo najvažnije kroz cijeli projekt, škola će razviti cijelu metodologiju vrednovanja s naglaskom na vrednovanje neformalnih i informalnih ishoda učenja, jer smo primijetili da naši učenici zaista posjeduju kompetencije koje nisu stekli samo kroz školu. A zapravo na području naše domovine još uvijek ne postoji nijedna škola koja bi takva znanja prepoznala i mogla vrednovati. Posljednji Erasmus projekt koji se provodi u osnovnoj školi Ludina vrijedan je 35.000 eura, a dosadašnji rad škole na europskim projektima prepoznala je i sama Europa. Inače, osnovnu školu Ludina pohađa 234 učenika u 18 razrednih odjela. Samo nekoliko mjeseci nakon nezaboravnog dočeka Vatrenih koji su osvojili srebro na svjetskom prvenstvu u Rusiji, na Zagrebačkom trgu dočekani su i tenisači Davis Cup reprezentativci koji su po drugi put u povijesti osvojili Davis Cup. Zagrebčani su se i ovog puta potrudili oko dočeka, zasluženo jer ovi momci svojim sportskim uspjesima najbolje promiču Lijepu našu. Hrvatska Davis Cup reprezentacija vratila se u Hrvatsku, osvojivši drugi put u povijesti Davis Cup. Naši svjetski prvaci u tenisu stigli su organiziranim prijevozom na Trg bana Jelačića. Njih je dočekalo oko 5000 navijača kako bi s njima proslavili pobjedu. Ovo je dobro, stvarno nismo očekivali ovakav odaziv ljudi. I evo, stvarno smo ponosni i presretni što smo učinili ovoliko ljudi sretnim i evo što smo mogli proslaviti sa svima njima. Stvarno doček je bio fenomenalan, eto stvarno hvala svima što su došli. Baš smo pričajući koliko bi ljudi moglo biti, nismo se ovome nadali, tako da stvarno hvala svima. Meni je ovo najljepši dan u životu, stvarno sam uživao i za ovo se trenira, za ovo se radi, tako da stvarno hvala svima što su došli. Bila je ovo povijesna pobjeda, jer Davis Cup sljedeće godine više neće postojati, bit će zamijenjen novim natjecanjem. Tako će zauvijek ostati upisano kako su Amerikanci prvi pobjednici Davis Cupa 1900. godine, a hrvatski tenisači posljednji 2018. Saznali smo iz prve ruke koja su im očekivanja, te kako im je bilo u Francuskoj. Očekujem da će biti sigurno drugačije, mislim to je logički i ne znam, jednostavno moramo pričekati neko vrijeme pa da vidimo šta će događati s tim. Za igrače će možda biti malo lakše jer ćemo imati po meni 4 tjedna više godišnje za neke pripreme i za odmor. Stvarno je bilo prelijepo igrati u Francuskoj i ostvariti ovakvu titulu. Organizirani doček nije ni propustio zagrebački gradonačelnik, koji je s velikim zadovoljstvom čestitao reprezentaciji na velikom sportskom postignuću. Prije 13 godina Hrvatskoj su Davis Cup donijeli Mario Ančić i Ivan Ljubičić, a vodio ih je legendarni Nikola Pilić. Ovog puta reprezentaciju su predvodili Marin Čilić i Borna Čorić, uz izbornika Željka Krajana. Nogometni klub Mladosti iz Zaboka obilježio je 80 godina postojanja. Uz prisustvo mnogobrojnih uzvanika iz sportskog i političkog života, na svečanosti je pročitana kratka povijest kluba i predstavljena monografija Stara dama zagorskog nogometa, koju je pripremio Branko Piljek.
Prije 80 godina je napredna grupa Zabočana osnovala Hrvatski športski klub Mladost kao prvi sportski kolektiv u Zaboku. Mladost je kroz 80 godina postojanja imala blistavi sezona, ali i sezona kad je bila upitna njezina opstojnost. Zahvaljujući brojnim volonterima koji su u Mladost ulagali svoje slobodno vrijeme, često i dio prihoda svojih obitelji, Mladost je opstala i postala uglednik nogometnog miljeja sjeverozapadne Hrvatske. Uz obilježavanje ove značajne obljetnice promovirana je monografija Stara dama zagorskog nogometa u kojoj je obilje fotografija i podataka o nogometnom klubu Mladost. Mi Zabočani, kao i većina Zagoraca, u sportu smo imali dvije ljubavi, a mi Zabočani posebno. Oba dvije ljubavi su bile plave. Jedna i prva na višoj razini je bil Dinamo, a na ovoj našoj lokalnoj razini je bila Mladost. Monografija je izazvala pregršt emocija, pogotovo kod gostiju koji su nogometaši i ljubitelji nogometa. Ljudi koji ne vole nogomet, koji ne razumiju taj osjećaj kad lopta ulazi u mrežu, radost navijača i suigrača, kad pada kiša, puše vjetar, ima snega, jako sunce, a mi samo čekamo vrijeme kad će početi utakmica i kad možemo doći na trening, to ljudi ne mogu jednostavno razumjeti. Ljubav prema nogometu je jedna posebna vrsta ljubavi. Izuzetno mi je drago što je danas puna dvorana i da su ljudi gore na gelenderima kao da je jedna važna nogometna utakmica, recimo derbi između Zaboka i Krapine. Zahvaljujući podacima koje su raznim novinama slali novinari amateri, bilo je moguće pronaći sve te fotografije i ispravno ih signirati. Samo sakupljanje i pisanje monografije je trajalo 9 godina. Mene na ovo niko nije tjerao, sam sam to odlučio i uživao sam kad sam prikupljao materijale, kad sam materijale obrađivao, jer sam prolazio cijelu tu povijest, budući da sam igrao nogomet, kao da sam bio u svakoj od tih ekipa. Kvaliteta nogometa u Zagorju je uvijek bila na zavidnoj razini, ali nikada nijedan klub nije došao do razine koja bi odgovarala kvaliteti pojedinih igrača. Blizina Zagreba dovodila je do toga da su najbolji igrači odlazili u Dinamo Zagreb ili sad i Inter. U organizaciji Hrvatskog paratekvando saveza u Zagrebu je održano prvo paratekvando prvenstvo Hrvatske. S ovim sportom za osobe s invaliditetom javnost još nije dovoljno upoznata, no uspjeh naših sportaša jamči da će se u budućnosti za njih itekako čuti. Prije podne je bilo rezervirano za prvo službeno natjecanje u paratekvandou i to odmah državnog ranga, a poslije podne za međunarodni prijateljski kup. Bogat dan za sport koji je u Hrvatskoj tek u povojima. Mi smo kao Hrvatski paratekvando savez 2016. osnovani na inicijativu Hrvatskog paraolimpijskog odbora i kao tako i djelujemo i već smo do sada postigli lijepe rezultate. Još prije nego je bio osnovan Hrvatski paratekvando savez smo osvojili kao klub na Europskom prvenstvu u Poljskoj prvu medalju povijesnu za Hrvatsku paratekvandou, treće mjesto. Da bismo ove godine malo pojačali taj rezultat, tako da smo u Bugarskoj u Plovdivu na Evropskom prvenstvu ove godine uzeli tri brončane medalje, tri treća mjesta i jedno zlato. Imamo prvaka Europe. U Hrvatskoj je 30 paratekvandoista, od toga 14 natjecatelja. Klubovi se polako šire diljem zemlje, a sve te brojke daju nadu u svjetlu budućnost ovog sporta u Hrvatskoj. Želimo ovaj naš paratekvando i osobe s invaliditetom malo dići na normalno neko razmišljanje ljudi. Znate, susrećemo se sa neugodnim situacijama gdje ljudi smatraju da to su neki drugi ljudi, ali ne, to su ljudi isto tako kao i mi i kao tako moramo se prema njima odnositi jer oni imaju svoj život, oni žive svoj život kao i mi. Uspjeh natjecateljima došao je poželjeti i zagrebački gradonačelnik. Sjećam se sa Cvjetona ovdje kad smo imali sastanke u Gredelju, ovdje je bila kuhinja i blagalona. Nema više Gredelja, nema više ljudi, ovdje preselili su na Vukomerac, ostala je ovdje dvorana gdje evo, treniraju vrijedno. Para naši tekvando savez. S velikim planovima za iduću godinu, hrvatski paratekvandoisti hrabro kroče u nova natjecanja. Na tom će im putu podušku pružati grad Zagreb, ali i javnost koju tek treba upoznati s ovim posebnim sportom. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.